U posljednja 4 susreta u Šibeniku Crnica je slavila 3 puta, dok je tek jedna utakmica završila bez pobjednika. Sve do 2. listopada ove godine, kada su crveno-plavi odlučili zaustaviti taj negativan niz. Crnica je povela 1-0, međutim do poluvremena 1-2 u korist Dubrovačke momčadi. U nastavku još 2 pogotka za potvrdu zaslužene pobjede, koju su potpisali vratar Alen Turuk, Mato Šimunović, Maro Đuraš i Marko Kuraja. Nakon vrijedne pobjede dojmove za Dubrovačku televiziju podijelio mladi vratar Niko Zrilić. Stvarno je bila teška utakmica, prvo kolo. Nismo očekivali tako, vam reći, laku utakmicu. Bilo je gusto. Prvo smo primili taj pogodak, ali imali smo, znali smo zašto smo došli po pobjedu i vratili smo se brzo i pobijeli na kraju utakmicu. Skvjer je uoči sezone posložio momčad, koja je već u prvom kolu dokazala kako će se boriti za sami vrh ljestvice. Pojačanja su stigla, a Zrilić ističe. Pokazali su se jako dobro, ali to je samo prvo kolo, vidjet ćemo dalje, ima još tu vremena za napredak i sve. Već u petak crveno-plave očekuje novi ispit. Pa evo, pripremat ćemo se cijeli tjedan za Vrgorac. U petak igramo u 6 sati, ostavit ćemo srce na terenu i nadamo se pobjedi. U prvom kolu prve Hrvatske malonogometne lige pobjede su uz Skver još ostvarili Olmisum, Novo vrijeme, Univerzitas i novi prvoligaš Futsal Pula.